Osječko-baranjska županija posljednjih je nekoliko godina puno truda, ali i novca uložila u razvoj kontinentalnog turizma. Rezultati su vidljivi, potvrdili su to i gosti iz tvrtke Atlas, kojima je strateški cilj upravo Slavonija i Baranja. Mislimo da je Baranja, pogotovo i Srijem, da su možda potencijalno najjače regije u Hrvatskoj za razvoj u sljedećim godinama. Ovaj kraj može nuditi svašta, od enogastronomije, od lovnog turizma, od različitih događanja i manifestacija, vrlo zanimljive ne samo tržištu u Hrvatskoj, nego i izvan Hrvatske. I to je na čemu mi kanimo najviše raditi, na tome već i radimo. Slavonija i Baranja nemaju dovoljno promocije u inozemstvu i to je nešto na čemu se treba raditi u budućnosti, a o čemu poslovni interes vidi i županija i tvrtka Atlas. Također, zajednički treba raditi na povezivanju plave i zelene Hrvatske i to korištenjem Osječke zračne luke. Razgovarali smo i o zračnoj luci ovdje u Klisi i zajednički nastup i Atlasa i lokalne, odnosno područje samouprave u tom političkom smislu, a naravno i gospodarstvenika, mislim da bi ipak na kraju trebao rezultirati uključenje i nacionalne aviokompanije i znatno jačeg i boljeg zračnog prometa ovdje na ovom području. Župan Osječko-baranjski Šišljagić smatra kako osim Croatia Airlinesa ni Ministarstvo turizma nema dovoljno sluha za kontinentalni turizam i ne shvaćaju mogućnosti i potencijale ovoga dijela Hrvatske. To je nešto što treba promijeniti, a nada se učinit će to zajedničkim snagama.